cijenjeni gosti, dobro došli na 15. Međunarodni stručni skup u Zadru sa temom Naš pogled u budućnost. Održivi razvoj sustava profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja osoba s invaliditetom, održivi razvoj integrativnih radionica, inovacije postojećih sadržaja i procesa, personalizacija tržišne komunikacije, samo su neke od tema koje su na stručnom skupu predstavili domaći i inozemni stručnjaci. Skup je održan pod pokroviteljstvom Ministarstva rada i mirovinskog sustava. Uvijek se može više, upravo kako sam rekla i u uvodnom govoru. Zapošljavanje osoba sa invaliditetom je izuzetno veliki izazov kako u Europi, tako i Hrvatskoj. Znači, apsolutno je potrebno povezati sva nadležna ministarstva i institucije, unapređivati propise i samo zajednički na nacionalnoj i lokalnoj razini nekim komplementarnim mjerama možemo doprinijeti kako jačanju svijesti o potrebi zapošljavanja osoba sa invaliditetom, kako njihovom osnaživanju da u stvari uđu u taj svijet i doprinesu društvu, jer ja mislim da je izuzetno važna ta socijalna uključenost, taj jedan doprinos društvu, jer onda se svako dobro osjeća. Uključenost osoba s invaliditetom u društvo naglašavaju i u Ministarstvu za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Oni se ne bave zapošljavanjem, ali zato kroz povećana davanja i lepezu socijalnih usluga stvaraju bolje i veće uvjete za aktivno uključivanje osoba s invaliditetom u svakodnevni život. Puno je napravljeno, nećemo stati na tome. Evo, i kroz zakonodavnu regulativu mi nastojimo poboljšati uvjete života. Dakle, kao što sam spomenula, radimo na zakonu o asistenciji, na zakonu o inkluzivnom dodatku, u izradi je novi zakon o socijalnoj skrbi. Kroz sve ove aktivnosti, naravno da je uključena problematika osoba s invaliditetom i osnivanjem novih socijalnih usluga u svakom slučaju, svakog dana želimo da se sve skupa popravi, da bude bolje, ali moram naglasiti da bez obzira što svi mi želimo da to, svi imamo naravno svoju viziju i trebamo je imati, ali nažalost tako velike promjene se ne događaju preko noći. Uz Osvit, udrugu ustanova, drugih pravnih osoba i građana koji provode profesionalnu rehabilitaciju osoba s invaliditetom Hrvatske, skup je organizirao i Zavod za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Njegova je ravnateljica izuzetno zahvalna svima koji su kroz godine doprinijeli održavanju skupa i realizaciji ideja koje su potekle s njega. Međutim, voljela bi na skupu vidjeti i predstavnike Ministarstva obrazovanja. Ja ne mogu reći da se oni nisu nikad pojavili, ali to su bila sve sporadična pojavljivanja i tako više na nekoj onako na osnovu nekakvih osobnih poznanstava i veza, nego da smo imali jednu cjelovitu priču kao što imamo suradnju s drugim ministarstvima koja resorno pokrivaju ovo područje. Ali ja se nadam i ja vjerujem da ćemo mi uspjeti na sljedećim našim skupovima. I nekakva nam je ideja da idući skup bude više fokusiran upravo oko teme obrazovanja, da ćemo uspjeti animirati i Ministarstvo obrazovanja i sustava obrazovanja da nas čuju i da nam kažu sve što treba reći. Naime, sustav obrazovanja treba pratiti tržište rada, a danas dolazi do velikog nesrazmjera po tom pitanju, pogotovo kod osoba s invaliditetom. Svaki poslodavac više od 20 zaposlenika ima obvezu zapošljavanja osoba s invaliditetom. Ne čini li to, mora platiti naknadu. Saborska zastupnica Ljubica Lukačić smatra da je učinjeno puno, ali još uvijek nije napravljeno sve. Posebno je smeta što Hrvatska udruga poslodavaca spomenutu naknadu smatra parafiskalnim nametom. Zato upozorava, napravili smo korak naprijed, nemojte da se vratimo natrag. Naravno, ja sam izuzetno zadovoljna što mi imamo premijera i ministra rada i mirovinskog sustava i premijera države koji smatraju i jedan i drugi da je, kako bismo što više osoba s invaliditetom zaposlili, potrebno održati ovakav sustav, potrebno i dalje imati
poslodavce koji će biti dužni zaposliti osobe s invaliditetom. Država je to omogućila i oni su izjavili jedan i drugi da nikada neće ukinuti ovu naknadu. To je vjetar u leđa osobama s invaliditetom i to je na neki način poticaj poslodavcima da konačno počnu razmišljati o osobama s invaliditetom kao radnicima koji su isti kao i svi drugi, samo što manje idu na bolovanje. Umjesto plaćanja naknade, poslodavci mogu ispuniti svoje obveze i kroz takozvane zamjenske kvote, odnosno kupovinu proizvoda koje su proizvele osobe s invaliditetom. Zamjenske su kvote omogućile da takvi proizvodi budu konkurentni na tržištu, te time otvorila vrata dodatnih klijenata i kupaca. Bez obzira što mi nudimo proizvode kroz zamjensku kvotu, to nam ne daje za pravo da budemo nekvalitetniji u odnosu na realno tržište. Tako da, s druge strane, poslodavcima se olakšava da umjesto naknade koju plaćaju za nezapošljavanje osoba s invaliditetom, kroz kupovinu proizvoda koje su proizvele osobe sa invaliditetom, nama daju veću mogućnost zapošljavanja istih. Važnost suradnje naglašavaju i u gradu Zagrebu. Svih ovih 15 godina kada se razgovaralo i o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom, doneseni su neki zaključci u zajedničkom radu koji su mogli biti implementirani i na nacionalnoj i na lokalnoj razini i vjerujem da će to biti tako i dalje. Ne govorimo uvijek o samo pozitivnim pomacima, govorimo o nekim stvarima koje možda u nekim zakonskim rješenjima nisu bile najbolje za osobe s invaliditetom, ali ova je prilika progovoriti na taj način i vidjeti što možemo unaprijediti. Zato je važan međunarodni karakter skupa. Ove su se godine mogla čuti slovenska, austrijska i njemačka iskustva. Jesu li oni zadovoljni učinjenim? I think we are not because the numbers of unemployment are much higher for those suffering under a handicap than compared to those who do not suffer. And that is just unjust. And we try to with programs to deepen the numbers of persons unemployed with a handicap, but we aren't that lucky. So structures like workshops for persons with disabilities are still needed. But we are very successful in terms of creating work experience in the private sector with the help of a workshop. Svako vrijeme nosi svoje izazove, pa je u posljednje vrijeme teško naći zaposlenike i ustanovama za profesionalnu rehabilitaciju. Sad smo doživjeli da nam je 12 osoba s invaliditetom u posljednje nekoliko mjeseci otišlo u inozemstvo raditi. Zbog toga je potrebno govoriti koji su to budući izazovi, što ćemo učiniti i napraviti da ljude i rehabilitiramo, osposobimo za određene poslove, da postanu kompetentni i tako dalje, a da ostanu u Hrvatskoj. Ideja zasigurno ne nedostaje, a o zaključcima skupa će se tek raspravljati u narednim tjednima i mjesecima. U svakom slučaju, ovakvi skupovi nedvojbeno promiču ideju zapošljavanja osoba s invaliditetom koji su, podsjetimo, radnici isti kao i svi drugi, samo što manje idu na bolovanje.